Dobar dan, dobrodošli u još jedan Cutie TV. Danas ću vam pokazati Wooly proizvode koji su poznati po tome da su izrađeni cijeli od prirodnih materijala. Počet ćemo sa ručnicima. Ručnici dolaze u dvije dimenzije. Ova je 75x75 i dimenzija 120x75. Obje se mogu koristiti od rođenja i cijeli ručnik je izrađen od 100% organskog pamuka. Imaju veliku moć upijanja, imaju ove slatke kapice u obliku zeke. Cijena velikog ručnika je 299 kuna, manji je 205 kuna. U ponudi također imamo igračkice. Naša najpoznatija igračkica je Wooly tješilica koja je izuzetno mekana. Cijela izrađena od 100% organskog pamuka i punjena kukuruznim vlaknima. Bebe jako vole Wooly tješilicu jer je mekana i na sebi ima ovaj prihvat za dudicu. U ponudi imamo također i mazilicu ovčicu, cijena zeke je 164 kune, a ovčica je 186 kuna. Također su popularne i šuškalice koje dolaze u različitim oblicima maca, zeko, ovčica i šuškave uši. Cijena šuškavih ušiju je 69 kuna, a životinjice su po 119 kuna. Isto su izrađene od 100% organskog pamuka. Životinjice ove imaju prsten koji je izrađen od drva javora i premazan je voskom, tako da bebama jako paše u vrijeme rasta zubića jer im masiraju desne. Zanimljive su po tome što kad ih bebe dodiruju, proizvode zvuk šuškanja. U ponudi također imamo i igračkice. Zesku, veličina je 30 cm, cijena mu je 260 kuna, također izrađen od 100% organskog pamuka i punjen kukuruznim vlaknima. Dolaze u ovim slatkim pakiranjima, tako da su idealni za poklon i ručnici i igračkice. Također bi još spomenuli zvečkicu od Woolya, koja također ima prsten kao i šuškalice od organskog pamuka i unutra je zvečkica koja proizvodi zvukove. Cijena joj je 164 kune. To bi ukratko bilo to o našim Wooly proizvodima. Sve ostale informacije možete pogledati na našem webu ili nas kontaktirati.